Kad se sastanu psi, oni se njuškaju, a onda nekud idu, ali mi se nećemo njuškati. Kad se sastanu ptice, onda pogledaju se jednim okom, pa onda okrenu još jednim da se nisu prevarile i kad vide da su to ptice, onda počnu pjevati. Mi smo odpjevali, a kad se ljudi sastanu, onda oni počnu razgovarati. Razgovaraju, razgovaraju, vide s kime imaju posla. Ako su ljudi, ostanu s njima, ako nisu ljudi, idu dalje. Dakle, naše njuškanje i naše cvrkutanje i naše gledanje, to je riječ. I kao što znamo, naš Bog je riječ. Riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. Kad nas je majka rodila, svi su pitali, vidjeli su. Vidjeli su dijete. Prvo što ljudi okolo pitaju, kako će se zvati? Kakvo ste mu ime dali? I još nije čovjek, iako liči na čovjeka, dok ne dobije ime. Još ljudska zajednica ne zna što će s njime, dok nema ime. Onda se kaže Ivan. O, Ivan se rodio. Je li se krstio Ivan? Je, krstio se Ivan. Je li Ivan pošao u školu? Da, da, ide već u drugi razred. Pa kakav je đak? A Ivan je dobar đak, dobar je. Je li završio školu? Je. Je li fakultet završio? Je, završio je fakultet Ivan. Jel se oženio? O, da, već dvoje djece ima, troje već. Treće na putu. Pa je li Ivan otišao u mirovinu? A da, otišao je, već ima 10 godina. Je li umro Ivan? Da, umro je Ivan. Umro, prije 20 godina je umro. O, prije 20 godina. A jel se ti sjećaš koja su to vremena bila kad je Ivan živio? Vidite. I kad pitate čovjeka tko si, onda on ne kaže ja sam ovaj zub trojka desno gore, ni ovaj lakat, ni ovaj kuk, ni ovo lice. Ne kaže ja sam Ivan, ja sam Petar, ja sam Marija, ja sam Kristina, Marijana, Stjepan i tako redom. Svak se predstavi onim najbitnijim što on jest. Imenom pod kojim provodi sav svoj ljudski život. Kad ga je ljudska zajednica primila, poznaje ga po imenu i pamti ga po imenu. I sva njegova djela stoje pod tom jednom jedinom riječju koja je njegovo ime. I nijedno se djelo njegovo ne može iščupati iz tajne toga imena. Ide s njime. Ide kroz ljudsku zajednicu, ide na sud Boži. I Bog ga priznaje na oltaru po imenu. Ne kaže se čelo ja te krstim, nego se kaže Ivane, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, a tom Ivanu pripada i čelo, pa se i ono polije vodom. Ali riječ krsti, riječ Božja, Isus Krist, utjelovljena Božja riječ, krsti ljudsku riječ, naše ime, najvažniju riječ, moje osobno ime. Kao što je tijelo došlo iz zagrljaja oca i majke, iz zagrljaja oca i majke, u tom gnijezdu nastao je ptić, naše duše dobio je tijelo i oglasio se. Kao što je tijelo došlo iz zagrljaja oca i majke, a zagrljaj je gnijezdo ljubavi, tako je i duša se oglasila po srcu oca i majke. Bog je nadahnuo to isto srce roditeljsko da objavi i naše ime. Da objavi naše ime. Sa istog izvora. I kao što nas općina ne može napraviti, nego samo Bog, tako nam općina ne može ni ime dati, nego samo Bog. A Bog je ljubav, kaže sveti Ivan Apostol. Dakle, samo nam ljubav može dati ime. I samo ljubav savršeno poznaje tko smo mi, nitko drugi. I zato kad god nam ljubav priđe, kad nas oslovi, kad nam ime izgovori telefonom,
I kad ne vidimo usta koja to govore, u nama sve procvjeta. Sami život uđe u nas kroz ime. Kroz ime. Ne mora nas vući za rukav, ni dirati za rame. Samo ime kaže, ajme meni kako me je zazvao. Ja sam u jedan dućan u Zagrebu, gore u Šestinama, jedan put navratio kupiti djeci nešto. Htjeli su nešto popiti, neki sok, jer smo putovali prema Sljemenu. I jedna prodavačica je nešto slagala gore na policama. I meni žao, sad je smetati u poslu, iako sam kupac. Rekao, oprostite, mogu li dobiti samo jedan sok za djecu? Njoj ispadoše kutije, okrenu se, kaže, ajme, koji glas! Zbunila me. Jer je moj glas ljudski glas. Kad služim Gospodinu u emisijama i u ovakvim susretima, svi kažu, kakav vi glas, gospod Rajko, imate. Reko, pitajte moju ženu kakav je kad se naljuti. Pa ćete vidjeti da nije isti, da nije tako lijep. Prema tome, nije lijep moj glas, nego je ljubav lijepa. Dobrota je lijepa, iskrenost je lijepa, nježnost je lijepa, svetost je lijepa. I kad daš srce tome, a to je Bog, onda je čovjek prekrasan, onda je on ko žarulja u kojoj struje ima. Ali ako toga nema, on je ko pregorjela žarulja. Lijepo izgleda, ali ne znaš što ćeš s njome. Sjajan čovjek, ali ne znam gdje bi ga strpao. Ali kad je u čovjeku Bog, sve se drugo sklanja samo da se tog čovjeka ugosti. Sve se drugo otpušta i iz pameti i iz službe, samo da se malo ogrije u tom ognju koji gori, a ne izgara, a to je ogan ljubavi. To je ogan Duha Svetoga. To je ovo što ovdje vidite iznad nas u simbolu. Ogan ljubavi. Vidite, čovjek je prije svega riječ. Prije svega riječ. Riječi žive od razgovora. I čovjek živi od razgovora. Od razgovora. Kad nestane riječi među ljudima, to je strašno. To više nije život. To je smrt. I koliko li danas hodajućih mrtvaca ima oko nas, u kojima nema ljubavi, koje više i ne prepoznaju, iz kojih sami pakao riga vani. I to doista više nisu ljudi, nego hodajući mrtvaci. Za razliku od svih drugih religija koje ne dolaze od pravoga Boga, jer pravi Bog je ljubav. I zašto bih išao od ove vjere kad je Bog ljubav? I kad znam da sam iz zagrljaja došao, to je najpouzdaniji znak da je istina kad se to veli. Za razliku od svih drugih religija, kršćanska religija ima za svoga Boga, i to utjelovljenoga Boga, ima samu riječ. Mi se klanjamo utjelovljenju Božje riječi, koja postaje čovjek. Jer govor je božanski, jer je riječ božanska. I krava, i žaba, i riba, i crv, i kamen mogu bez imena proživjeti sav svoj vijek. I da im daš ime, to ljudi daju tako da oni neko mogu razlikovati o čem se radi. Možeš zvati kravu kako hoćeš, ona ti neće pogledati na ime ništa. Ima reflekse. Nešto joj zvuči, pa zna kad se to tako dogodi, onda treba nešto učiniti. Tako se životinje dresiraju. Ali nema iz nje artikulacije, nema iz nje oblikovane riječi, nema iz nje smisla koji je kroz zvuk ostvario se. Zato iz nje i nema stvaralaštva, nego samo Bog govori i samo čovjek govori. I samo Bog i čovjek u ovom svemiru razgovaraju. Tu je korijen molitve. Zato molitva najprirodnije stanje naše duše. I ona čak ni kod bezbožnika nije do kraja nestala. I on kaže da govori sam sa sobom. Nije istina. Govori s nekim praduboko u sebi. A taj je Bog, samo je on zaboravio da je to Bog. Kad god nekoga sklepa nekakva nesreća izvana,
može grmiti, može psovati Boga, može vrijeđati ljudski rod, može ne znam kakve zločine činiti, kad ostane sam, počinje unutarnji razgovor. To je korijen molitve. Kod njega je to ostalo rudimentarno, u nerazvijenom obliku, ali je ipak ostalo i dok god je čovjek postoji to. A oni koji znaju da je čovjek riječ, da je ljudski život zapravo samo razgovor i ništa drugo, oni njeguju svoj govor, oni paze na svoje ime i na svačije ime, jer u imenu je život. Stari Židovi nisu ovako dijelili svoje ime kako hoćete, nego su pazili kome će izreći ime. Pazili su da ni Božje ime ne izreću uzalud, kako je i došla kasnije zapovijed. Nije se spominjalo ime Božje. Našli su zamjene za to ime da ne bi oskvrnuli svetost Božjeg imena. Ali i vlastita imena su čuvali. A naša imena? Dobro, prisilili su nas da na osobnoj karti mora biti. Ali nas nisu prisilili da ga dijelimo kao letke okolo na vizit kartama i ne znam čemu. Kome god ste dali svoje ime, njemu ste predali svoj život. Ja sam jednom, kad sam snimao jednu radiodramu na Hrvatskom radiju, dok je još bio u staroj zgradi u Šubićevoj u Zagrebu, izlazim vani i portir mi ne da moju osobnu kartu. Ja mislim nešto piše. Kaže, gospon, bundalo još malo, samo nisam završio. Mislim nešto upisuje ili ovako. Kaže, vi niste rođeni kako piše ovdje. O Bože dragi, šta me portir pita? Rekao, istina je, nisam ja tad rođen. Jer sam rođen poslije Drugog svjetskog rata i kako mi je nekakav očev bratić bio matičar, kad je čuo da sam se rodio, njih dva zapili i zaboravio me zapisati. Pa su me stavili u nove knjige, 1.1.50. Inače sam ranije rođen puno. E, tako sam ušao u nove knjige. Ali on našao da ja nisam rođen tad. Kaže, vi ste rođeni sigurno 14.9.49. O, rekao, pogled, pogodio je mjesec, ali nije datum. Rekao, ne, nisam. Pa kad ste rođeni? Rekao, pa kad znate, pogodite vi. Čekajte malo, čekajte malo. Vi ste rođeni 24.9.49. Rekao, ne, nije ni tada. Pa kad ste? Pa rekao, vi znate, vi ste tu počeli taj razgovor. Nisam mu htio reći. Kaže, ne, ne, moram vidjeti drugi put, kaže nešto, kad dođete drugi put. I ovoga, ali mene to otrijeznilo, zamislite, moj dokument negdje, Bog zna tko na njemu vraća, čara, šta izvodi na njemu. Pod jedinstvenim matičnim brojem, ko zna šta rade ljudi iznad toga? Ne velim da nešto rade, ali ako sam vidio da to radi jedan obični portir, što tek rade tajna društva nad našim imenima koja su sva u nekim kompjutorima? I ja sam onda lijepo svoje ime posvetio Bogu. Gospode, imaš anđela koliko hoćeš, ako ti koji fali, ti ga napraviš ovog trena. Postavi anđela, neka čuva moje ime i moj lik gdje god se to nalazilo. Jer imate vračara koji uzimaju slike, prave albume naših slika i onda to Bože ozdravljaju, mole za nas, zapravo čaraju svaki dan. Ne dam nikome svoje ime doli Bogu. Ne dam nikome svoj lik doli Bogu. Dakle, i ime i lik svoj darujem ljubavi, jer Bog je ljubav. To je moj prapočetak, to je moj korijen. Iz zagrljaja sam došao. Iz zagrljaja. Makar se roditelji sjekirama tukli već 5 minuta kasnije, trenutak kad sam začet, bio je zagrljaj. Bila je ljubav na djelu. Bilo je. Isto tako, ne znam kakav brak bio, makar se raspao nakon 3 mjeseca, u trenutku kad smo se odlučili za brak, bila je ljubav. Bila je. Osim ako nisu ljudi toliki lašci da su iz ko zna kakvih računica prodavali vlastiti život i tuđi život unovčili za nekakav sitan dobitak. Što je strašan zločin, jer se to ne smije raditi. Ime je svet. Posebno kršćansko ime, ono je kršteno, ono je firmano. Ono je dobilo tolika odrješenja u svetim sakramentima ispovjedi. Ono je dobilo posebnu Božju ljubav u sakramentu svete ženitbe. Ime! Moje ime je sveto, svako vaše ime je sveto.
I kao što ne smijemo uzalud izgovarati Božije ime, jer uzaludnost je glupost, zloća, koja uništava ono što je smisleno, što od Boga dolazi, tako ne bismo smjeli uzalud ni izgovarati tuđe ime, ljudsko, brata, sestre, bez obzira tko on bio, niti vlastito ime davati u usta koje kakvih nečistih duhova da se oni njima služe. Ja ne mogu oteti svoje ime od drugih ljudi, ali ga mogu Bogu posvetiti, a Bog je gospodar svakog srca. Njegov ritam je u svačijim žilama. To ne radimo sami sebi. I onda gospodin može naše ime braniti iz bila onoga koga hoće izgovoriti. Neće moći griješiti protiv našega imena. I onda će moje ime, ako sam sav Božji, postati strah zlih duhova, kao što velimo za svetog Josipa u litanijama njegovim. Sveti Josipe, strahu zlih duhova, moli za nas. Vidite, mi ne vučemo svetog Josipa za rukav. Niti sveti Josip straši plahtom duhove pa da bježe od njega. Njegovo ime je strah zlih duhova, jer je savršeno, sav potpuno se predao Bogu. Sav svoj život utrošio za volju Božju, to je za volju ljubavi. Nije sebi ugađao, nije branio ni svoju čast, a bio je ugrožen. Nije tražio ni sebi užitak, a bio je osiromašen što se od užitka tiče, ljudskoga. Jer je djevičanski živio svoj život, ali je žrtvovao sve za Božju ljubav. I zato je on strah zlih duhova. Ja sam osobno doživio da su mnogi ljudi priznali, kaže, ja se vas bojim. A zašto? Ne znam. Sav drhtim kad vas vidim. Tko su ti ljudi u kojima stanuju zli duhovi? Koji su se prepustili raznim porocima, oni ne usude se biti slobodni predamnom, ne drhte od mene. Jer pristajem kao moj spasitelj umrijeti za svaku dušu, potrošiti sve svoje vrijeme i svu snagu. Kako on kaže, ova se krv prolijeva za sve ljude na otpuštenje grijeha, ja sam molio, kad sam posvećivao svoju krv gospodinu, i ova krv gospodine neka se prolijeva za sve duše. U kom smislu? Ma ne sad da teče po prašini. Nego ne iz moje žile, neka sve snage životne iz tvog srca prenosi da služi bližnjima. Prije svega svetima, prije svega crkvi. Vidite, o imenu nas nitko ništa ne uči. A to smo prije svega mi. Iščupaš zub, ode u kantu, zaboraviš da je bio tu, staviš nešto unutra, neko zlatni, neko limeni, ko poslije drugog svjetskog rata bili su neki ljudi sa, onako su imali aluminijske zube, pa kad ga stisne, onda ga malo nagrišpa još. Znate, bilo je puno ljudi takvi, nije bilo materijala. A ja se sjećam kod dijete i meni su se jako sviđali ti zubi i mislio sam kakvi su to jaki ljudi kad vlastiti zubi iskrivi onako. Nažalost. Ko zna da groblja sad pogledate, od kad su počele ove protetike, smiješno bi izgledali kosturi, koliko zuba nema, otiši svi, kad ih fotografiraš na odlasku, svi idealne zube ko Amerikanci. Odsijeku ruku, odsijeku nogu, izvade slezenu, izvade, ne znam što izvade unutra, tumora koje kakvih izvuku, odsijeku pola tijela. Ostaje ime, ime ne možeš odsjeći. Ja kažem svoje ime, tisuće ljudi ga čuje, svak ga ima cijeloga, a meni ne fali. To je narav duhovna i to je narav ljudska. Jer je ljudska narav duhovna narav. Mi smo prije svega utjelovljeni duhovi, kao i naš gospodin koji je kao utjelovljeni duh došao u naš tjelesni život da nam pomogne živjeti taj sveti život, posvetiti naš život, da pomogne nam živjeti taj život onako kako to dolikuje s Bogom. Evo da ništa više ne velim, samo da vam vratim čast i dostojanstvo vašeg imena i to je dosta. Ali gospodin zna što je pripravio još. Jer ovo nisam spremio ni u Zagrebu, ni u glavi. Bio sam prazan koliko prazna čaša. Sad je došlo ovako. Ljudi žive od razgovora. Ovo je naše njuškanje. A jel da je lijepo? Ajde.
kršćanstvo se među svim drugim civilizacijama svijeta prepoznaje prvenstveno po kulturi govora, po njegovanom govoru koji je prepun mudrosti i ljubavi. Taj govor je njegovan u mudrosti i u ljubavi. I kršćanska kultura je promijenila obličje zemlje jedina. Sve druge su napravile nekakve, oslikale svoj hod. Ali kršćanska kultura, baš zato što utjelovljuje mudrost kroz čovjeka u ovaj svijet, uspjela je doći do takve razine tehnike, tehnologije i znanosti, da se čovjek koji nema krila podigao i leti u zvjezdana prostranstva. To nisu rodile druge religije. I to nije rodio ni jedan drugi život na zemlji doli ljudski život u kršćanskoj civilizaciji. I zapanjujuća stvar se događa u naše dane. Ja sam glumac u Zagrebačkom kazalištu mladih, radili smo jednu, po mome kršćanskom ukusu, preužasnu predstavu u kojoj sam dao otkaz, rekao sam ravnatelju, pod cijenu da mojih 6 djece ostane bez kruha, ja svoju dušu neću ovome zlu dati, jer za mene je to zločin tako nešto raditi. I onda kolegica pita, ne razumijem što